Rođenje iluzija. Prije noći govora i čarolije zavirivanja u mračne dubine svega osunčanog, bio je Minda isključen iz stvaranja i sanjanja. Prostor i vrijeme bješe još zajedno tek trepet mogućega. Iz daljine se čula glazba nemira i žamor nebesnika. Sve već bilo napeto do pucanja. Morali su učiniti nešto istodobno u oba svijeta, onom što jeste i onom što nije. Mora biti da je tako zadobio ime ja i sjenovitu dušu, igl osmijeha i duge do dna dubine. Bivao je tu i tamo u posjetu svijetu dodira, moćnim je očima čuda zbirao zbijene zbilje. Između neba i zemlje već se nastaniše ptice pjevice, ptice grabljivice, ptice rugalice i selice. Vještinom leta vjenčaše zrak i zemlju, smijući se plivanju, puzanju, trčanju i cvjetanju. Vidio je orah, zrno graška i ostalo podoblje zaučeno u malom prostoru. Naučio se skromnosti, očekujući slobodu smisla, u svojoj glavi šapnuo je: neka im svima bude kao nama, Lorna. Neka put od srca do snova prelaze brzinom nježnosti, po predjelima ljepote, nevidljiva mora vječnosti, gdje se bez kraj redaju jedan do drugoga i dokazuju oko zbivanja. Kuda god bi pošao, svoju nagu dušu tronutu ljepotom, puštao je sudištu misli i šumovitu glasu, da se vije s rukom prezrelu klasu. Iz te sparenosti rođena je prailuzija zbilje.